Doktoranti, profesori, branitelji i svi drugi nazočni današnjoj tribini. Obilaskom sektora i polaganjem vijenaca za poginule hrvatske branitelje, te kulturnim i športskim aktivnostima započeli smo obilježavanje 23. obljetnice obrane Livna. Ja sam Jakov Perković i bit ću moderator današnje tribine na temu obilježavanja 23. obljetnice obrane Livna. Svatko od nas 90. godina prošlog stoljeća strepio, nadao se i Bogu molio da zlo koje je započela velikosrpska ideologija što prije završi. Tenkovi i oklopni transporteri bili su ispred nas, a neprijateljske haubice i minobacači pucali su po nama kao da netko sije žito na svojoj njivi. No bez obzira na svu silu neprijatelja, hrvatski vojnik nije ustupio pred tom silom i zlom koje je pokušao posijati među Hrvatima. S pravom se pitamo odakle je zlo koje donosi smrt, ruševine i patnju. Rat je ranio mnogobrojne duše, nanio mnogo patnje i unio nemir u mnoga ljudska srca. Mnogi naši prijatelji odrasli su preko noći, radovali se životu, a od samoga života još više su voljeli svoju domovinu, za koju su darovali svoje mlade živote. Bez njihove žrtve ne bismo se radovali životu. Neka njihova žrtva bude opomena, ali i vjera u bolju i sretniju budućnost. Pozivam sve nazočne da minutom šutnje odamo počast i sjetimo se njihove žrtve za našu slobodu. Pokoj vječni, daruj im gospodine. Danas se ponovo sjećamo svih opasnosti koje je sa sobom nosio besmisleni i brutalni rat u kojemu glave tako lako lete. Sve što danas kažemo bit će otrgnuto od zaborava. Danas su s nama maturanti srednjih škola koji će sudjelovati na satu povijesti samo dijela naše bogate i burne povijesti. Stoga srdačno pozdravljam maturante, profesore i ravnatelje srednjih škola, općinskog načelnika gospodina Luku Čelana, ravnatelja Hrvatskog dokumentacijskog centra Domovinskog rata Bosne i Hercegovine gospodina Željka Raguža, predsjednika vlade i ministra u vladi Herceg-Bosanske županije na čelu s gospodinom Brankom Ivkovićem, predstavnike političkih stranaka, općinske vijećnike i zastupnike u županijskoj skupštini, predstavnike svih udruga proistekli iz Domovinskog rata, predstavnike medija i sve druge koji su nazočni današnjoj tribini. Posebno se zahvaljujem Radio Livnu ili Videu koji će izravno prenositi današnju tribinu. A sada prelazimo na radni dio današnje tribine. Sukobi među narodima su zbilja ljudske povijesti, iako se čovjek stalno nada da do njih nikada neće doći. Ova tribina je posvećena strahotama rata, a ne njegovu veličanju. Koliko je teško živjeti život kao pravi čovjek i činiti dobro ljudima, najbolje dokazuje prošli rat koji je započela velikosrpska politika, želeći širiti svoje granice osvajajući tuđu zemlju, progoneći i ubijajući nevine ljude. Hrvatski branitelji nisu gledali
oni su išli svojim putem, putem istine i ljubavi prema svom narodu i svojoj domovini. Ova tribina ima za cilj promicati mir kako se ovo zlo nikada više ne bi ponovilo. Stoga poželimo što više ovakvih tribina, okruglih stolova i napisanih knjiga o bezimenim pojedincima koji nisu birali između života i smrti, jer njihova smrt bila je zalog za našu bolju i sretniju budućnost. O političkim prilikama i stanju u Livnu, a u kontekstu ratnih zbivanja u Hrvatskoj i mogućim posljedicama za Hrvate u Livnu i pripremama za obranu Livna tijekom 1991. do travnja 1992. godine, upoznat će nas gospodin Stipe Barać, tadašnji predsjednik HDZ BiH, predsjednik kriznog stožera i zapovjednik obrane grada. Gospodine Barać, izvolite. Vjerovali ili ne, prvi put u životu kad vidim ovu mladost osjećam neku tremu. Mislio sam da sam to prevazišao kroz sva burna iskustva, kroz život, kroz neko životno iskustvo koje je bilo, ali vjerujte mi, kad vidim ovakvu mladost, onda mi srce zaigra. I sam sam otac troje djece, jedno od njih je rođeno 94. Znači dok je još trajao Domovinski rat. Pozdravljam vas od srca, drago mi je vidjeti vas, sa jednom porukom. Budite ono što jeste, volite svoju obitelj, ona je temelj svega, volite svoju domovinu, pripadnost svom narodu, a nikad nemojte činiti zlo i nemojte činiti nikome što ne biste željeli da vam učini. Vi ste naša budućnost i naša mladost. Pokušat ću u kratkim crtama uvesti vas u neke prilike koje su i za nas bile izuzetno izazovne, ali vjerujte mi, u tom periodu Domovinskog rata, početka Domovinskog rata, apsolutno nismo bili svjesni što nas čeka, nismo bili svjesni s čim imamo posla, s kim imamo posla i koje su te horde zla krenule u ono što se zove rat, najgora moguća ljudska sudbina. Jer u ratu žrtve se samo broje, a ciljevi, pitanje je da li se mogu osvojiti. Mi smo željeli stvoriti preduvjete da ovaj naš narod, hrvatski narod unutar Bosne i Hercegovine, ima ono što svaki narod želi. Slobodu, svoj jezik, demokraciju, svoje pravo na vjeru, svoje pravo na mišljenje, ne vrijeđajući nikog drugog. Jesmo li zbog toga bili krivi? Mnogi su se unutar Bosne i Hercegovine 90. godina čudili. Pitali su, zašto vi Hrvati spominjete Domovinski rat? Jer smo znali da poslije krvavog Uskrsa 1991. i prve hrvatske žrtve, to čeka i nas. Znali smo, 100% znali da nećemo biti pošteđeni. Ta ljudska spodoba na čelu sa određenim četničkim agitatorima, da tako kažem, i sa težnjom ekstremnih srpskih paravojnih postrojbi se željelo zavladati ovim prostorom, a uništiti sve ono što nije, nažalost, srpsko. Naravno, ovdje ne osuđujem srpski narod. I taj narod ima odličnih, pametnih ljudi, mirnih ljudi. Ali jedna velika većina ekstremizma koja je bazirana na načrtaniju, a vi ste kroz povijest ili čućete kroz povijest što je to načrtanije, sve ono što nije bilo njihovo ili gdje su njihovi, trebalo je zatrti. Mi smo, zahvaljujući domovini Hrvatskoj, zahvaljujući onome što se tada dešavalo, zahvaljujući našim braćama, sestrama, rođacima, a to trebate dobro, dobro zapamtiti, koji su naseljeni u Republici Hrvatskoj, jer su nekadašnja davna vremena morali ovo napustiti, stali su obranu svoje domovine. S obzirom da su njihovi korijeni bili vezani od Posavine, Žepča, Središnje Bosne, Hercegovine i ovog jugozapadnog dijela, to su naša braća i naša sestre. Šta mislite, da li u to vrijeme normalnom čovjeku bilo jasno da ćemo mi biti pošteđeni? Posebno kad je Jugoslovenska narodna armija, takozvana najmanje narodna, jer ona je pripadala
samo jednom narodu, ona je naoružavala samo jedan narod i napravila scenarij kako pokoriti Hrvatsku, kako pokoriti Bosnu i Hercegovinu, kako napraviti što veće zlo. Kad čitate nekad i spomenete Sloveniju, onda znate da je to bio blitzkrieg. Tri dana rata, ostavite Sloveniju. Ali zato je sve težište svih postrojbi naoružanja jedne armije koja je u to doba vrijedila kao izuzetno velika i moćna oružana sila, znači trebalo je se pripremati za to. Mi smo početkom 9. mjeseca 1991. odlučili da se organiziramo i politički, a da pokušamo sve što je u našoj moći, oslanjajući se na domovinu Hrvatsku, da se pripremimo za krvavi pir koji nas je čekao. Svi su nam se smijeli. Tenkovi i nas ušli u Ravno, a tadašnji član predsjedništva Bosne i Hercegovine, predsjednik Bosne i Hercegovine, Alije Izetbegović, je doslovce rekao, to nije naš rat. Zamislite kada hrvatsko selo Ravno napadnu te postrojbe, da vam tako nešto kaže. To je bio samo početak nečega što će se poslije srušiti kao lavina na mnoge prostore unutar Bosne i Hercegovine. Krvavi uskurs je zapravo balvan revolucija, moram vam tim riječnikom kazati. Znate li što je balvan revolucija? Vjerojatno znate. Ta balvan revolucija se prenijela na BiH. Mi smo u jesen doživjeli, svi oni koji ovdje, vaši rođaci, vaši prijatelji, vaša braća, vaši stričevi, vaši očevi, da su nam na Kupresu već bili postavili barikade, na Čelebiću su postavljene barikade, na Koričini su postavljene barikade. Zahvaljujući Božijem proviđenju, to slobodno mogu reći, bez obzira da li svi vjerujete i ne vjerujete i nemojte mi to zamjeriti, smogli smo snage, gledajući kako pati Republika Hrvatska, da se organiziramo. I krenuli smo u tu organizaciju političku, okupljeni plebiscitarno oko Hrvatske tada demokratske zajednice na čelu sa predsjednikom doktorom Franjom Tuđmanom. Muslimanski narod tada, bošnjački muslimanski narod se organizirao oko SDA, Stranke demokratske akcije. Pokušalo se na jedan način u tom dijelu naroda vjerovati da JNA neće njih napasti, da je Bosna i Hercegovina toliko multietnička da nema to smisla, međutim zaboravilo se da u načrtanju i u velikosrpskoj ideologiji stoji da sve ono što nije srpsko treba pokoriti i uništiti. Znači, čekao je i Bošnjake i muslimane težak rat i nas. Vrlo težak rat. Nakon tog političkog organiziranja počeli smo pripreme. A zamislite kako vršiti pripreme kada u svojoj vlastitoj kući imate ljude koji su potpisali da oružje teritorijalne obrane, a to je oružje svih nas u Livnu, preko noći nestane odavde i preko Kupresa ode u ruke JNA. To oružje koje je bilo naše, koje je nama trebalo da se naša brigada naoruža u domovinskom ratu je služeno protiv nas. Nažalost, i to je dio sudbine hrvatskog naroda, nepovjerenja i nedovoljnog domoljublja. Ono što je ključ uspjeha hrvatskog čovjeka je kako u to vrijeme od običnih ljudi, ratara, radnika, poljoprivrednika, seljaka, studenata, kako stvoriti vojsku. Mi nismo spartanski narod. Vi znate iz povijesti da su Spartanci bili odgajani na takav način da su vječito ratnici. Ali se iz povijesti zna da Hrvati spadaju u najbolje ratnike na svijetu. To se zna i to i vi isto tako znate. A zašto? Jer vole svoju obitelj, vole svoju domovinu, a nisu osvajački narod, nego narod koji želi živjeti na svojoj zemlji, na svom prostoru. To je bila naša ideja vodilja. Živjeti, ne dopustiti da te neko uništi ono što je tvoje, gdje živiš, gdje radiš, gdje obitavaš sa svojom obitelji. Taj uspjeh, toliko vjere, toliko domoljublja, a da se ne razmišlja onome što nas čeka, su podarili naši hrvatski sinovi i heroji. Mi smo u Livnu
izgubili najbolje sinove. Da ih sad ne nabrajamo, jer bit će, ako Bog da, vremena, i kad budete imali vremena, otiđite u Rujane, poklonite se svima onima čija su imena u kripti dole napravljena, u jednom spomeničnom području koje mora biti značaj, koje mora biti naš faktor. Nakon toga dolazi do organiziranja, zapravo mi organiziramo se politički kroz Hrvatsku republiku Herceg Bosnu, posle toga kroz Hrvatsku zajednicu Herceg Bosnu. U periodu siječanj i kraj ožujka 1992. vođeni su veliki, veliki pregovori. Nažalost, nismo u tim pregovorima uspjeli, bilo je međunarodnih organizacija i svega onoga što je djelovalo, nismo uspjeli stvoriti okvire za pravedan mir i da se kao ljudi na jedan određeni način, kao normalni ljudi, raziđemo, jer smo znali da raspad Jugoslavije mora biti, to je netko želio, netko je to napravio. U tom periodu je bilo poznato livensko pitanje, nakon čega je delegacija otišla u Madrid da se pokuša stvoriti međunarodni plan u kojem bi na jedan određeni način zaštićeni, uvjetno rečeno, od međunarodnih trebali biti narodi koji žive u Bosni i Hercegovini. Unatoč svim tim naporima, hrvatski čovjek je znao, krvavi rat iz Hrvatske doći će u Bosnu i Hercegovinu. Svidjelo se to nekom ili ne, mi ga nismo željeli. Mi jednostavno nismo u tom momentu željeli da netko dolazi iz ko zna kojih krajeva, sa ko zna kojih udaljenosti i da nam uništi ono što je naše. Našu obitelj, našu vjeru, da zatre sve ono što je hrvatsko, odnosno što nije nekih drugih. Taj period je za nas vrlo, vrlo bitan. U tom periodu, znači 1991. do travnja 1992. vršili smo u našim granicama i mogućnostima određene pripreme. Mladi dečki su se odazvali, počela je obuka, ako ništa sa onom što smo imali, a to je samo pješačko naoružanje. Ne obuka da bismo nekog ubili, ne obuka da bismo nešto osvojili, ali obuka da obranimo svoj dom. To je bio ključ. Vjerujte mi da Livno nije napravilo ono što je napravilo uz pomoć domovine hrvatskih postrojbi koji su došli poslije sporazuma u Splitu, a taj sporazum ste vjerojatno čuli, ako niste, sporazum Izetbegović, dr. Tuđman, gdje hrvatske postrojbe, hrvatska vojska treba doći na ovaj prostor i pomoći napaćenom i teškom bošnjačkom narodu, posebno krajina Bihać, da se oslobode zla i svih onih ubojstava, svih onih zločina koje su paravojne postrojbe na čelu sa JNA, takozvanom JNA, činile. U takvim okolnostima mi smo bili odlučni i spremni. Rekli smo ne, to dopustiti nećemo. Krvavu smo cijenu platili. Ali smo se politički organizirali kao jedinstveni. Toga nam danas fali. Fali nam ta vjera, fali nam to povjerenje, fali nam to jedinstvo. Jer tada nije bitno da li smo bili HDZ, da li smo bili Hrvatske oružane snage, HOS, da li smo bili pripadnici bilo koje hrvatske opcije, svi smo bili jedno na čelu sa doktorom Tuđmanom i hrvatskom vojskom. Hrvatski narod je imao jednu sreću, da tako kažem. 45 godina smo željeli slobodu, demokraciju. Hrvatska je željela jednostavno svoju domovinu. I kad vam to neko ne dopušta na svojoj vlastitoj domovini, što vam je činiti? Boriti se za takvo što? Zato je hrvatski narod u BiH imao sreću da je imao iza sebe svoju domovinu, da je u toj domovini i tom domoljublju koji je nas ponio uspio napraviti ono što je za vodstvo JNA i za tadašnje vodstvo srpskog naroda na čelu sa Miloševićem bilo nezamislivo. Jer oduprijeti se trećoj, kako su je zvali, vojnoj sili u Evropi, na način da je porazite na nekakvom livenskom polju, na livenskoj bojišnici, bilo je nezamislivo. Ali je bilo tako. Da nije bilo domovine Hrvatske, naše braće i sestara, rodbine, koja je prošla krvavi rat, već počela prolaziti krvavi rat u Hrvatskoj,
vjerojatno bismo imali puno veće žrtve. Tada su naši studenti, vi ste budući studenti za nekakvih, ako Bog da, par mjeseci. Vjerovali ili ne? Zamislite momke koji su iz Zagreba sa autobusima došli, napustili faks i došli nama na Koriće. Napustili su faks 18 godina, 19 godina. Nisu prošli nikakvu obuku, ali su znali da je ovdje njihov otac, majka, rodbina, da su njihova braća i mali sestri. Došli su i rekli da, mi se stavljamo na raspolaganje. A mi to zaboravljamo danas. Zaboravljamo da su odrasli naprasno. Zaboravljamo da su morali čuvati tu bojišnicu i ući u nešto što nisu ni sanjali. Ali voliti svoj dom, voliti svoju obitelj, svoju domovinu, to treba biti na ponos svakom. Hrvatskom čovjeku, bez obzira gdje je on. Zahvaljujući tome, uključila se naša dijaspora. Zahvaljujući tome, mi smo ovdje bili ponosni na našu brigadu koja je poslije toga formirana. Ponosni smo i na postrojbe koje su ovdje bile na čelu sa našim generalom Antom Gotovinom. Taj period političkog djelovanja i priprema u Livanskom kraju, mnogi naši rođaci, prijatelji su postali krizni štabovi u selima. Jer mi nismo mogli ništa drugo činiti nego pokušati skriti od onih koji su preko obavještenih krugova, UDBA, KOS-a i međunarodnih obavještenih agencija po svaku cijenu željeli znati kakve to mi vršimo pripreme, kako mi to se pripremamo za nešto što su oni već znali da će se desiti. Ali smo imali svoje ljude u svakoj mjesnoj zajednici koji su bili spremni na rizik. Znači nismo imali potporu tadašnjih SUP-a, nismo imali potporu tadašnjih vlasti, ni ničega, razoružani smo, ali smo uspjeli. Unatoč svim tim obavještenim, kontraobavještenim agencijama koje su se motale ovdje, koje su svašta predlagale, koje su nam svašta činile, stvorili smo jednu sjajnu brigadu, stvorili smo jednu kompaktnu cjelinu, bili smo zajedno, bili smo svi. Zajedno s nama tada muslimanski, odnosno bošnjački narod se uključio isto tako u obranu Livna. Crkvene vlasti, hrvatska vlast i međunarodna zajednica je obećala ako iziđemo na referendum, što je vrlo bitno za vas, da znate, 1.3. da će se stvoriti država Bosna i Hercegovina u kojoj bi trebala tri naroda živjeti ravnopravno na svojim prostorima, živjeti u miru. Nažalost, toga nije bilo. Mira u Bosni i Hercegovini nije moglo biti ne zato što mi to nismo željeli ili zato što to nisu željeli neki drugi, nego zato što u velikosrpskim ambicijama i agresiji je bilo nacrtano na koji način i kako poraziti Livno. Kako presjeći ponovo Hrvatsku tamo gdje još jedino nije bila presječena. Znači, presječena je bila na Zadru, presječena na Dubrovačkom dijelu, presječena u Pakracu prema Slavoniji, znači razdvojena totalno i samo je trebalo još presjeći prema Splitu. A onda bi se pregovaralo bilo razmjeni teritorija i bilo čega drugog. E to nismo dopustili. Sjetit ćete se jednog velikog, ili ćete možda vidjeti nekad u nekoj dokumentarnoj reportaži u Sarajevu, kad je narod koji je toliko patio, toliko uništen, kad je veliki jedan plakat, da ga tako nazovemo, bio: ubijate nas, a pokušajte osvojiti Livno. To je bila sjajna poruka. Jer prvi put ta moćna mašinerija je zaustavljena tu. Prvi put ta moćna mašinerija je poražena na čelu sa svim njihovim ratnim zločincima od Ratka Mladića, Tolimira, pukovnika Lisice koji su izravno vodili određene napade. Ono na što moramo biti ponosnije, nismo i nikad nećemo dopustiti da nam uništi ono što Hrvati imamo, ali nikad i nećemo sebi dopustiti da nekome drugom činimo žal. To je naš zalog. Zalog je toliki broj poginulih. Zalog
su ti mladi, toliki broj ranjenih. I moramo to shvatiti, učiti iz toga, učiti da svako zlo koje dolazi, svaki rat je završen. Koji je god počeo je završen. Ali to zlo, ubijanje, mržnje, jednostavno trebamo odmahnuti od sebe. Ljubav je ono što pokreće svijet, ljubav je ono što pokreće ljude. Ali onaj ko nije ponosan na sebe, onaj ko nije ponosan na svoju obitelj, onaj ko nije ponosan na svoju domovinu, taj u životu jako puno gubi. Ono što moramo pokazati, još vam pokušati svojim rječnikom na neki način reći, jeste koja je bila uloga u to vrijeme kriznih štabova i koja je bila uloga Hrvatske demokratske zajednice tada na čelu sa predsjednikom Tuđmanom, odnosno uloga Hrvatske republike Herceg Bosne koju, nažalost, nismo uspjeli sačuvati. Ne zato što mi to možda nismo željeli, nego zato što nismo možda imali dovoljno iskustva, ali i u to vrijeme nismo imali dovoljno međunarodne potpore. Moramo shvatiti da je travanj 92. počeo krvavim pirom na Kupresu. To je bila opomena. Mi smo praktično ostali u poluokruženju. Jedini izlaz hrvatskog čovjeka bio je prema Splitu, odnosno prema Hercegovini. Da je palo Livno, tada bi vjerojatno puno toga bilo drugačije. Zašto vam to govorim? Budite ponosni, jer kad vam predstavnici postrojbi Hrvatskog vijeća obrane i Hrvatske vojske, koji su tu bili, kažu koliko je operacija krenulo sa Livenskog polja da bi Hrvatska država danas bila slobodna, onda ćete shvatiti bit tog rata i bit Livna. A mi pokušavamo okrenuti od toga leđa, pokušavamo to baciti u nekakvu drugu stranu, jer uvijek slušamo, i zanimljivo, uvijek nam neko govori, ma pusti to, ma nemoj to. Čega se stidimo? Onoga što jesmo. Naših braća i sestara koji su dali svoj život, naših rođaka, naših prijatelja, koji su dali dijelove svoga tijela. Ne. Živjeti u prošlosti ne trebamo, ali moramo biti ponosni i nje se sjećati. Jer mi ćemo otići, ali vi ostajete. Vi znate da je nama, hrvatskom narodu, nemogućeno dugo pisati svoju povijest. Jer kaže da su povijest pisali pobjednici. I sad zamislite, samo ću vam jednu usporedbu da je se sjetite i da je nikad ne zaboravite. Svaki zločin, bez obzira o kojem društvu, je zločin. A nama nije dopušteno da u Livnu obilježimo mjesto stradanja 43. godine, kada je 72 ljudi ubijeno samo zato što su Hrvati, što su sa područja Priluke i Kablića, samo zato što su hrvatski odgojeni, što su Hrvatsku mislili i željeli. Ubijeno na stratištu škole odakle su pojedini maturanti došli. Znači, tamo gdje je dvorana sportska, gdje igrate tjelesni između dvorane i crkve, tamo su pobijeni. Prije Božića 43. I u takvim patnjama, čitav život, i mene prvog su učili, moj pokojni djed, svi drugi, nemoj se sine zamjerati, nemoj, zidovi imaju uši. Kako zidovi, rekao djede, imaju uši? Kaže, sinko, sustav je stvoren tako da špijuna imate gdje god hoćete. Sve što je hrvatsko, ako iskažeš, doći će po tebe. To nam se dešavalo. I zato je hrvatski narod imao tu najtežu breme osloboditi se toga i stvoriti slobodnu Hrvatsku. Imamo slobodnu Hrvatsku, demokratsku zemlju, svoju republiku, svoju domovinu. Ovdje nemamo život koji bi trebao imati. Iako su stvoreni preduvjeti za njega. Nažalost, u našim okolnostima u kojima mi živimo, najteže je stvoriti preduvjete da mladi čovjek bude zadovoljan. Kako zadovoljan? Danas je jako teško stvoriti preduvjete za vas. Nema gospodarstva, nema bilo čega drugog, nema zapošljavanja, mladi traže, nestrpljivi su i tako dalje. Razumijemo vas. Ali isto tako trebate razumjeti da u ovim prijelaznim razdobljima moramo
trpjeti i moramo još uvijek podnijeti jednu žrtvu, a to je stvoriti preduvjete da nam svima bude bolje. U tom cilju i prema tom cilju nikad nemojte zaboraviti naše liverske heroje Domovinskog rata, našu brigadu, sve ljude vaše i naše rođake i prijatelje po svim mjesnim zajednicama koji su tada od 1991. do početka travnja 1992. činili sve da stvore preduvjete da mi možemo živjeti u miru. I vi zapravo možete živjeti u miru i živite u miru, ali živite u ljubavi i u odnosu prema svojoj domovini i prema svom narodu. Budite ponosni na ono što jeste. Hvala vam lijepo. Zahvaljujem se profesoru Stipi Baraću na ovako finom izlaganju gdje nas je vratio malo u davne dane početkom 90. godina. Dakle, 91. godine rat u Hrvatskoj bjesnio je svojom žestinom. Stvaranjem UMPA zona u Republici Hrvatskoj, početkom 92. godine JNA se iz Hrvatske prebacuje u Bosnu i Hercegovinu, što je bio jasan znak da će vrlo skoro doći do oružanih sukoba na ovim prostorima. O obrani Livna, posebno s akcentom na 13. i 23. a ne smijemo zaboraviti ni travanjska događanja na Kupresu, zamolit ću pukovnika Hrvatske vojske gospodina Kažimira Hrgu da nas vrlo kratko o tim zbivanjima upozna kako bi onda mogli prijeći na završno izlaganje koje treba da održi gospodin Željko Raguš. Gospodine Hrga, izvoli. Hvala vam lijepo. Evo ja vas sve skupa pozdravljam. Prije svega pozdravljam maturante, srednjoškolce, i bilje vas je lijepo vidjeti ovako na okupu. Gospodin Barać je govorio o političkom aspektu toku Domovinskog rata i onoga što se dešavalo na području Livna i jako dobro je uvezao i taj strateški i taktički smisao obrane Livna u ovom cijelom dijelu. Ja ću vam pokušati kratko u tom samom taktičkom dijelu, odnosno vojnim žargonom, pokušati pojasniti što je se to dešavalo tamo negdje od 10. travnja 1992. godine, znači nakon pada Kupresa. Postrojbe JNA potpomognute domaćim četnicima iz Glamočkog polja napale su na hrvatske položaje na Livanjskoj bojišnici iz smjera cestom Glamoč-Livno na Koričinu i iz polja sela Dolac prema Strmici i taj napad je vodio pukovnik Slavko Lisica. Na Strmici im je ostao oštećen tenk 84. i veći broj poginulih vojnika. Glavni udar ovog napada bio je na Koričinu i koji su također imali oštećena dva tenka i izbačeno nekoliko neprijateljskih vojnika iz stroja. Ovo je naprosto na neki način bio prvi poraz generala Mladića na prostorima Bosne i Hercegovine i to je ono što je vrlo važno i što je važno naglasiti. No, tjedan dana nakon 13. travnja iz pravca Glamoča, iz pravca Bosanskog Grahova, dana 23. travnja 1992. godine otpočela je odlučujuća bitka na Livanjskoj bojišnici. Srpske snage su udarile iz pravca Bosanskog Grahova i to iz istodobno na dva pravca, na Donje Rujane na jugu i Čelebić na sjeveru. Prije svega krenuli su topništvom u jutarnjim satima iz pržina, haubicama 155 mm, dalekometnim topništvom 130 mm, a iz vrbice haubicama 105 mm. Bila je to strahovita kanonada topničkog djelovanja, strahovito jake vatrene moći kako i livanski branitelji tada nisu doživjeli, a vjerujem i mnogi drugi branitelji tada i u prostoru i u Hrvatskoj gdje se već rat buktio skoro godinu dana. Granate su padale izravno po prvoj crti obrane, ali i po okolnim hrvatskim selima. Taktičku grupu oklopno mehanizirane brigade, koja je bila na Kupresu nekoliko dana ranije i svoj drugi napad na Livno vodio je pukovnik Slavko Lisica. Inače, on je poznat u
njihovim žargonima, srpskim žargonima, general po potrebi. Govoriti o samom tijeku jedne akcije je vrlo teško. Ja kao vojnik, mogu reći slobodno profesionalac, 18 godina u odori Hrvatske vojske, odgovorno vam tvrdim da dva vojnika u istom rovu radi što vide situaciju. Međutim, ono što je činjenično stanje je da tu bitku koja je poslije pokazala strateškom, važnom Livno, Livanska brigada, Livanska bojišnica je tu bitku dobila. Uloga Livanske bojišnice u proljeće 1992. godine bila je strateškog značaja, jer se na tom području hrvatske snage uspjele zaustaviti snažan napad velikosrpskih snaga, kojima je bio cilj ovladati Livnom, spojiti se sa snagama u dolini Neretve, zaokružiti plijen u Bosni i Hercegovini, a istodobno izbiti na Vaganski plato i pod topničnu raketnu kontrolu staviti Split i Sinjsku krajinu. Jednako tako, događaj na Livanjskoj bojišnici uz ostala bojišta pokazali su da se rat u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini mora promatrati kao jedinstveno i neodvojivo ratište, te da se samo sa suradnjom, zajedništvom Hrvata iz Hrvatske i Hrvata iz Bosne i Hercegovine moglo oduprijeti tada daleko nadmoćnijem neprijatelju. Crta razdvajanja uspostavljena uspješnom obranom Livna u proljeće 92. godine ostala je nepromijenjena sve do kraja 93. godine, a područja Livanskog polja, planine, Dinare postale su osnovicom s koje su krenule oslobodilačke akcije i operacije hrvatskih snaga. Ja vjerujem da ste već poprilično upoznati, ja ću ponoviti, su bile operacije Cincar, Zima 94, Skok 1 i 2, Ljeto 95, praktično možemo reći da jednim dijelom i Oluje, a onda Maestral i Južni potez. Gospodin Barać je rekao o ovom dijelu što bi, patetičko je pitanje što bi bilo da je bilo, ali definitivno Oluja ne bi izgledala ovako a 95. godine, odnosno ove operacije ne bi pripremile Oluju na ovakav način da nije bilo obrane Livna 92. godine. I to je ono što je u svim vojnim strateškim značajima priznato i to je ono što treba, što Livno, Livanski kraj mora biti ponosno. A isto tako, bez razlike na, kažem, na Livansku bojišnicu, na neiskustvo domaćeg stanovništva, tamo gdje nije bilo domaćeg čovjeka, ta područja su padala, bez razlike na potpomognutost profesionalnih vojnika koji su dolazili u razne krajeve pomagati, ali tamo definitivno gdje nije bilo domaćeg čovjeka, nije se moglo obraniti. Tako da je ovo, uz potpomognutost hrvatskih postrojbi, profesionalnih vojnika, ogroman doprinos osobalo u logističkom i u potpori, jer trebalo je pokriti 92 km fronte. I na tu cijelu priču moramo biti ponosni, a ujedno ove operacije koje su krenule kao oslobađajuće, one su zaustavile i djelovanje neprijateljskih srpskih snaga na području Bihaćke enklave. Vi znate da nakon njihovog pada Srebrenice, njihovog masakra, nezapamćenog zločina nakon Drugog svjetskog rata, da bi ovo bio još veći zločin, da nije bilo hrvatskih snaga, da su dopustile da se okruže, da padne Bihaćka enklava u kojem je momentu tada bilo više od 150.000 okruženih mahom Bošnjaka. Evo, ja vam se zahvaljujem, ne bih vas više davio. Hvala vam. Zahvaljujem se gospodinu Hrgi. Danas, više nego ikada prije, moramo naglašavati stratešku važnost Livanjske bojišnice u ratu i zbog pokušaja nametanja krivnje da je Hrvatska vršila agresiju na Bosnu i Hercegovinu, te da su Hrvatska, Hrvatska vojska, Hrvatsko vijeće obrane i hrvatski narod u cjelini zločinačka organizacija na čelu koje je bio dr. Franjo Tuđman. Iz tih, ali i drugih razloga, utemeljen je Hrvatski dokumentacijski centar Domovinskog rata u Bosni i Hercegovini. Kao znanstvena ustanova sa zadaćom prikupljanja, sređivanja, čuvanja, te stručnog i znanstvenog istraživanja i publiciranja gradiva iz Domovinskog rata u Bosni i Hercegovini. O karakteru i značaju Domovinskog rata govorit će
Ravnatelj Hrvatskog dokumentacijskog centra domovinskog rata u Bosni i Hercegovini, gospodin Željko Raguš. Gospodine Raguš, izvolite. Dobar vam dan, srdečno vas pozdravljam. Zahvaljujem organizatoru na pozivu da sudjelujem na današnjoj javnoj tribini i da govorim i o djelatnosti Hrvatskog dokumentacijskog centra domovinskog rata u Bosni i Hercegovini i o uzrocima i posljedicama domovinskog rata u Bosni i Hercegovini te manipulacijama koje se na temu domovinskog rata u Bosni i Hercegovini događaju u današnjem političkom životu u Bosni i Hercegovini. Hrvatski dokumentacijski centar domovinskog rata utemeljen je prošle 2014. godine na inicijativu središnjih udruga iz domovinskog rata u Bosni i Hercegovini i u organizaciji glavnog vijeća Hrvatske zajednice Herceg Bosne. Djelatnost centra u najvećem dijelu financira Ministarstvo branitelja Republike Hrvatske zbog okolnosti u kojima se nalazi hrvatski narod u Bosni i Hercegovini u odnosu na druga dva naroda. Naime, druga dva naroda su slične institucije utemeljili daleko prije nas. Bošnjaci 1992. godine osnovali su u Sarajevu Institut za istraživanje ratnih zločina, dok su Srbi u Banja Luci 1997. godine osnovali Republički centar za istraživanje ratnih zločina. Slično nama Hrvatima u Bosni i Hercegovini su se ponašali i naši Hrvati u Republici Hrvatskoj, koji su tek 2005. godine utemeljili Hrvatski memorijalno-dokumentacijski centar domovinskog rata. Mi smo u ove dvije godine uradili za početak nekoliko važnih stvari. Prošle godine smo objavili dvije knjige o stradanju Hrvata Bugojna, autora Josipa Kalajice, i knjigu o Hrvatima u domovinskom ratu u Sarajevu, autora Slavka Zelića, predsjednika Hrvatskog vijeća obrane u Sarajevu. Također smo prošle godine održali tri okrugla, odnosno stručna skupa, na kojima smo obradili onoliko koliko smo mogli osigurati autora, domovinski rat na području općine Jablanica, domovinski rat na području općine Tomislavgrad i domovinski rat na području općine Kupres. Plan nam je želja da ove godine 2015. objavimo tri zbornika radova na temelju sudjelovanja autora koji će svoje radove objaviti u ovim zbornicima. Na taj način, evo za godinu i pol dana, imat ćemo već pet knjiga o domovinskom ratu u Bosni i Hercegovini. I prije nas su mnogi pisali o domovinskom ratu i objavili dosta vrijednih studija. Naša je želja da potičemo istraživanja, držimo da je to jako važno iz niza razloga. Naime, obično se kaže dok se vodi rat, neovisno da li na našim prostorima ili na nekim drugim, kako se vodi rat da bi se uspostavio mir. Povijesno iskustvo kazuje da sudionici rata prije ili kasnije budu u potrebi da vode rat za rat. Naime, o ratu se govori na različite načine, ne samo iz statusni perspektiva sudionika rata, nego i niza drugih posljedica rata. Iz perspektive obitelji stradalnika domovinskog rata, koji trebaju dobiti satisfakciju u javnosti, da ne osjete da su samo oni stradalnici, a da nemaju zahvalnost sredine u kojoj su njihovi najmiliji stradali. Isto tako o ratu se govori iz perspektive političke manipulacije, da bi se na temelju događaja u ratu i činjenica koje se promoviraju nekoga zaustavilo u njegovim opravdanim zahtjevima da na ravnopravan način sudjeluje u političkom životu neke zemlje. Pa upravo se to nama, Hrvatima u Bosni i Hercegovini, događa da se koristeći okolnosti iz rata i pripisujući nama one činjenice koje ne stoje, nastoji blokirati opravdane zahtjeve hrvatskog naroda da budu ravnopravni sa Bošnjacima i Srbima u Bosni i Hercegovini. Nisu samo ovdje danas, dakle srednjoškolci, vidim ovdje ima i odrasli ljudi i ja ću pokušati
upravo kombinirajući perspektivu znanja srednjoškolaca i stariji ljudi koji su nazočni danas u ovoj javnoj tribini, govoriti o tim manipulacijama. Naime, zbog ishoda rata i unutarnjeg ustroja današnje Bosne i Hercegovine, srpska strana nema ama baš nikakve potrebe, iako u jednom dijelu to i rade, da insistira na nekakvim značajnijim manipulacijama prema hrvatskoj strani i ulozi Hrvata u ratu u Bosni i Hercegovini. Zbog činjenice da Hrvati u Bosni i Hercegovini u najvećem dijelu žive na prostoru Federacije Bosne i Hercegovine, koja je u svojoj početnoj formi osmišljena i organizirana na način da hrvatski narod bude ravnopravan sa bošnjačkim narodom u svim segmentima društvenog političkog života, pa i načinu odlučivanja, donošenja odluka na vladi federacije, u bošnjačkom političkom vrhu i inim drugim centrima osmišljena je politika diskvalifikacije hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, kriminalizacije Domovinskog rata, da bi se kazalo vi ste bili agresori na Bosnu i Hercegovinu i nemate na temelju toga prava tražiti da budete ravnopravni sa nama Bošnjacima. Na koji način se to radi? Više je programa ove diskvalifikacije i kriminalizacije, a ja ću staviti naglasak na samo tri segmenta koji su vam manje više poznati. Tri su dakle stereotipa, tri mita, odnosno tri projekta koja se skoro svakodnevno realiziraju na različite načine u medijima u Bosni i Hercegovini. To je projekat promoviranja tobože dvostruke agresije na Bosnu i Hercegovinu. Pa se u istu ravan stavlja srpska i hrvatska strana u Bosni i Hercegovini i ističe se kako je i hrvatska i srpska strana imala ambiciju da podijeli Bosnu i Hercegovinu i da su bili agresori na Bosnu i Hercegovinu koju su jedino branili Bošnjaci, pa temeljem toga jedino ona njima i pripada. Kada se stotinama i tisuća ponavljanja ovaj obrazac promovira u medijima, onda manje više javnost se miri sa takvom jednom tezom, bošnjačka strana je vrlo rado prihvaća, a i hrvatska javnost se sa time miri. Zbog čega je ovaj projekat dvostruke agresije na Bosnu i Hercegovinu osmišljen? Manje je poznato kako je ključna politička misao Alije Izetbegovića bila i ostala danas kao nešto što se prakticira i od njegovih nasljednika u političkom životu Bosne i Hercegovine, to je politika ekvidistance prema Srbima i Hrvatima. Dakle, politika jednakog odstojanja i od Srba i Hrvata. Kako povijesne činjenice i sukobi na ovim prostorima govore kako nema osnova za takvu ekvidistancu, onda je jednostavno trebalo insistiranjem na ekvidistanci stvoriti dojam kod Bošnjaka da je rat i odnosno sukobi i prije ovoga zadnjega rata u Bosni i Hercegovini na isti način bošnjački narod stradao i od Srba i od Hrvata, što ne odgovara povijesnim činjenicama, nego se radi o jednome apsurdu koji se jednostavno pokušava plasirati i prilično se uspješno on realizira. Pa recimo, kako se to u javnosti plasira? Postoje lobiji u svijetu koji koriste idealne prigode da plasiraju različite činjenice i informacije. Evo, prije 20 dana bio je u Mostaru Večernjakov pečat. Jedan od sudionika iz vremena rata u Bosni i Hercegovini s međunarodne razine, američki predsjednik Bill Clinton, u tom video obraćanju kaže kako je u Bosni i Hercegovini stradalo 250 tisuća ljudi. On dobro zna, ako iko zna, on to dobro zna, da postoji istraživanja o broju stradali na području Bosni i Hercegovine. I ona se priličito slažu. U ratu u Bosni i Hercegovini stradalo je 97 tisuća ljudi. Za potrebe različitih manipulacija, druge brojke idu maksimalno do 104 tisuće stradali. Zašto Bill Clinton govori o 250? U okviru praćenja projekta dvostruke agresije na Bosnu i Hercegovinu,
što je segment koji je preuzela američka vanjska politika kao posljedica lobiranja niza uticajnih zemalja koje žele ovakvu perspektivu današnje Bosne i Hercegovine. Kada vi kažete da je stradalo 250.000 ljudi, onda Bošnjaci u pravilu pomisle da je od toga najmanje 200.000 stradalo Bošnjaka. Od tih 200.000 bilo bi logično, ako se radi o dvostrukoj agresiji, da je od hrvatske strane stradalo 100.000 Hrvata, pa onda lako dolazite do perspektive kako postoji ista ravan, ekvidistanca, jednako stojanje i prema Srbima i prema Hrvatima. Druga koncepcija koja se realizira kroz medije koju vi gledate često na televizijama je koncepcija odgovornosti hrvatske strane za projekat podjele Bosne i Hercegovine. U istoj mjeri, koliko je hrvatska i srpska strana tražila u pregovorima rješenje za mir u Bosni i Hercegovini, i bošnjačka strana je sudjelovala u pregovorima i pojedinačno i sa srpskom i sa bošnjačkom stranom. O tome postoji brojna dokumentacija, pa se ne može uopće dovesti u disbalans bilo kakav pristup hrvatske strane, tobože projektu Bosne i Hercegovine, koji je manji od bošnjačke strane, pogotovo zbog činjenice da je bošnjačka strana prihvatila Dejtonsku podjelu Bosne i Hercegovine, ne pitajući uopće o tome hrvatsku stranu. O tome se vodili pregovori u Ženevi i u Turskoj, o tome postoji također dokumentacija, i upravo je Dejtonsku podjelu Bosne i Hercegovine prihvatila bošnjačka strana u Bosni i Hercegovini, ne pitajući uopće za mišljenje Hrvate u Bosni i Hercegovini. Naravno, vi ćete, kada slušate o projektu podjele Bosne i Hercegovine, slušati o istoj ulozi Tuđmana i Miloševića, pa temeljem toga i istim posljedicama po Bosnu i Hercegovinu od jednoga i drugoga političara, odnosno lidera iz vremena rata. Treći projekat koji se isto tako često ponavlja i koji jednostavno sve više dobiva pristalica u javnosti, to je projekat kako predstaviti činjenice o ratu, a da to bude u prilog procesa koji se vode u Hagu, da bi se hrvatsko političko vojno vodstvo osudilo i u drugom stupnju, pa temeljem toga pripisalo i hrvatskoj strani odgovornost za agresiju na Bosnu i Hercegovinu, odnosno da ne bi Hrvati insistirali dalje u svojim zahtjevima za ravnopravnost u Bosni i Hercegovini. Pa vi niste u prigodi čuti na televiziji, a to je dio opet i strategije zašto se Hrvate treba blokirati, da nemaju svoju televiziju u Bosni i Hercegovini, odnosno radio televizijski kanal na hrvatskom jeziku u okviru radio televizijskog sustava Bosne i Hercegovine. Činjenice koliko je stradalo koga naroda na području Bosne i Hercegovine, kakve su posljedice pomjeranja stanovništva, odnosno progona stanovništva ili odlaska stanovništva s određenih prostora kao posljedice rata. Pa je tako sa prostora pod nadzorom Hrvatskog vijeća obrane prognano ili je napustilo prostore pod nadzorom Hrvatskog vijeća obrane kao posljedice rata 112.000 Bošnjaka i Srba. Sa područja pod nadzorom armije Bosne i Hercegovine napustilo je 529.000 Hrvata i Srba. Odnosno, sa prostora pod nadzorom Vojske Republike Srpske 586.000. Kada se progon stanovništva uz stradanje ljudi uzme kao jedan od ključnih elemenata za utvrđivanje nečije odgovornosti u ratu, onda u postocima za ratno zlo može se doći do sljedećih pokazatelja. Hrvati imaju odgovornost za ratno zlo od 9%, Bošnjaci od 43% i Srbi od 47%. Isto tako, kada se precizno kaže podatak da je sa područja pod nadzorom armije Bosne i Hercegovine protjerano 170.000 Hrvata, a sa područja pod nadzorom Vojske Republike Srpske 142.000, onda ponovo vi dolazite u sukob sa realnošću koju svaku večer gledate na televiziji. Ali sve ove činjenice trebaju sakrivati od javnosti, prije svega bošnjačke javnosti, koja
isto tako kao i hrvatska javnost, pa i srpska javnost u Bosni i Hercegovini, treba znati realne činjenice o ratu u Bosni i Hercegovini, kako bi spoznaja o realnim činjenicama bila prilog uspostavi trajnog mira na području Bosne i Hercegovine, odnosno njenog demokratskog razvoja. Ali kako postoje drugačije ambicije, onda se nastavlja sa manipulacijama. Ništa manja važna i vrijedna manipulacija, evo koju ću spomenuti, a neću više insistirati na ovoj vrsti pristupa u današnjem predavanju, je projekat pripisivanja pada Posavine izdaje hrvatske strane u Bosni i Hercegovini. Naime, na području Posavine, osim Srba, živjeli su skoro u istim postocima i Bošnjaci i Hrvati. Pa kako to da je odgovornost za obranu Posavine samo na bošnjačkoj, samo na hrvatskoj strani, a ne i na bošnjačkoj strani? Pa samo iz razloga, zato što je danas Posavina u sastavu Republike Srpske, treba kod prognanih Posavljaka stvoriti odioznost prema Republici Hrvatskoj, treba stvoriti odioznost prema drugim dijelovima hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, da hrvatski narod ne bi na zajednički, integralan način tražio prava koja pripadaju drugim narodima u Bosni i Hercegovini. Pa ćete onda slušati, iako postoje o tome dokumenta koja negiraju takve navode o izdaji hrvatske strane u Bosni i Hercegovini, kada je u pitanju Posavina. Zbog čega sve ovo o čemu govorim, zbog čega ove manipulacije? Ne samo zbog činjenice da je segment Domovinskog rata u temeljima današnje suvremene Bosne i Hercegovine, nego zbog činjenice da 20 godina nakon rata ne postoji suglasje strana u Bosni i Hercegovini niti o uzrocima rata, niti o početku rata, niti o posljedicama rata u Bosni i Hercegovini. Uzrok rata u Bosni i Hercegovini, kao što je bio uzrok rata i u bivšoj Jugoslaviji, je nerešeno nacionalno pitanje. O tome se slaže međunarodna znanstvena javnost. Dakle, nerešeno nacionalno pitanje u Jugoslaviji i nerešeno nacionalno pitanje u Bosni i Hercegovini i dan danas nerešeno, koje je u temelju svi suvremeni politički nesporazuma u današnjoj Bosni i Hercegovini. Zašto se tri strane u Bosni i Hercegovini spore o početku rata? Za Hrvate je to, kako smo čuli, napad na Ravno, za Bošnjaka je to napad na Sarajevo 6. travnja 1992. Za Srbe ubojstvo srpskog svata na Baščaši na dan referenduma 1992. godine. Spore se i iz razloga što jednostavno 20 godina nakon rata mi smo Hrvati tek na 6. zasjedanju HNS-a donijeli izjavu o Domovinskom ratu. To smo davno trebali napraviti, ali evo srećom to smo napravili 28. veljače, pogrešno sam kazao, ove godine. Srbi su to uradili u lipnju 2013. godine. Bošnjaci kažu da nemaju potrebu za donošenjem bilo kakvih deklaracija, zato što presude Međunarodnog suda pravde u Hagu i Međunarodnog kaznenog suda u Hagu, te presude suda u Bosni i Hercegovine govore o karakteru rata u Bosni i Hercegovini. Interesantno, što su Srbi istakli kao činjenicu uzroka rata u Bosni i Hercegovini? Oni su kazali da je uzrok rata u Bosni i Hercegovini u svojoj deklaraciji iz 2013. da je preglasavanje u Skupštini Bosne i Hercegovine 15. listopada 1991. da je to preglasavanje koje su napravili bošnjački i hrvatski zastupnici bilo uzrokom rata. I sa stajališta međunarodnog prava, srpska strana je nažalost u pravu. I zbog te činjenice danas postoji Republika Srpska i zbog te činjenice koja se isto tako nedovoljno objašnjava u javnosti, Srbi mogu kazati kako neće poštivati odluku Ustavnog suda Bosne i Hercegovine ako im se dovede u pitanje obilježavanje 9. siječnja dana Republike Srpske. Zašto? Tijekom međunarodnih pregovora o krizi u bivšoj Jugoslaviji utemeljeno je arbitražno povjerenstvo koje se često naziva Banditerovo povjerenstvo po francuskom pravniku. To arbitražno povjerenstvo mirovne konferencije u bivšoj Jugoslaviji je kazalo kako na temelju činjenice da je srpska strana
utemeljila one poznate SAO krajine, koje su kasnije rezultirale uspostavom Srpske republike Bosne i Hercegovine 21. prosinca, pa konačno 9. siječnja, da ne postoje uvjeti da se Bosna i Hercegovina prizna kao međunarodno pravni subjekt. I tražilo se od vlasti u Bosni i Hercegovini da se stvore uvjeti da se na referendumu 2/3 građana Bosne i Hercegovine izjasni da želi samostalnost Bosne i Hercegovine. Vi znate kakvi su bili rezultati referenduma, vi znate kakva je bila izlaznost hrvatske strane, vi znate kakva je bila izlaznost bošnjačke strane na referendumu. O tome se isto ne govori, to je tabu tema, to treba sakriti od javnosti, samo da se ne bi pokazalo zbog čega neki temelje svoj današnji položaj u Bosni i Hercegovini, pa konkretno i Republika Srpska. Neovisno da li se to kome sviđa ili ne sviđa. To je jednostavno jedna realnost, a i hrvatska javnost, pa i vi koji ste danas na tribini, o tome trebate biti bolje upoznati. I niz drugih razloga koji mogu ovdje biti spomenuti pozivaju nas da radimo istraživanja Domovinskog rata, da se u svakoj našoj općini koja je bila zahvaćena ratom napravi istraživanje, da se naprave studije i zbog i prije svega zbog obitelji naših poginulih, zbog naših hrvatskih branitelja, ali i ukupno hrvatske javnosti koja treba dijeliti vrijednosti Domovinskog rata. Da bi ostavio vremena da postavite neka od pitanja, ja ću završiti ovo svoje izlaganje. Zahvaljujem na pozornosti. Zahvaljujem se gospodinu Ragužu, svi smo pomalo umorni, ali evo privodim ovu našu današnju tribinu samome kraju i kao što je gospodin Raguž rekao, sada slijede vaša pitanja. Dakle, budite slobodni našim predavačima postaviti bilo kakvo pitanje vezano za Domovinski rat, naši predavači s radošću će odgovoriti na svako vaše pitanje. Pitanje mogu postavljati ne samo maturanti, nego svi koji su nazočni u ovoj dvorani na današnjoj tribini. Pa evo, dok se vi polako smislite pitanje, evo naši predavači su zauzeli svoja mjesta, pa možete polako krenuti. Izvolite s vašim pitanjima. Koje je naoružanje koristila jedna u napadu na Vijetnam? Pokušati odgovoriti, naravno da je vrlo teško nabrojati sva oružja i oruđa što je na raspolaganju kentskim sastavom. Ono što je bilo vidljivo na napad na Livno je od razno raznih topništva kalibara od minobacača 60 mm do 155 mm haubice, plus tenkovi raznih oznaka među kojima su imali najpoznatiji tenk M84. Ono što je važno u ovom pitanju je ta vatrena moć koja je išla na Livno je nešto što je bilo nevjerojatno. Ako uzmete u financijskom smislu da jedan tek 84 košta negdje oko 50 miliona maraka, pa nećete ga baš tako lako isturiti da ga neko pogodi samoljubkom. Ja? Znači, govori o njihovoj vatrenoj moći, njihovom samopouzdanju i sa onim što ste raspolagali je davalo takav prostor i takvu osjećaj moći nad Livnom. Evo. Možda mala nadopuna, s obzirom da su vam vjerojatno rođaci i prijatelji pričali, sjećate se da su neki naši ljudi bili ranjeni od takozvanih kazetnih bombi. Na Livno su padali i zvončići, VBR-ovi. Znači, ovo što je pukovnik rekao, to su bila toliko moćna i toliko strašna naoružanja, zabranjena, pazite, Ženevskom konvencijom je zabranjene su kazetne bombe, ali ne, one su na Livno upućene i naši prijatelji rođaci su tada stradali od tih kazetnih bombi koji nisu imali pojma šta je to zvončić kojega nađete, nešto slično što se možda dešavalo i poslije Drugog svjetskog rata. Znači, u tim dimenzijama kad uzmete od pješačkog i sveg drugog naoružanja, od zrakoplova, vi se sjećate isto tako preletanja, raketiranja po Hercegovini, po Kupresu, po Tomislavgradu gdje su i oboreni. Tako da na taj način kad uzmete sve te parametre, onda možete sebi
Vi ste premladi da biste predočili, ali ne možete zamisliti kako izgleda hrvatski vojnik koji ima pješačko naoružanje i nešto malo protuoklopnog protiv takve moći. Ali smo mi zato bili tu, na svom prostoru, i naša ljubav prema domovini, prema svojoj obitelji, prema prijateljima, uz to hrvatsko junačko srce je pobjedila tu moćnu armiju. Izvolite dalje s vašim pitanjima. Evo ja ću na kraju jedno pitanje gospodinu Ragužu, dok se vi smislite. Gospodine Raguž, smatrate li kako hrvatski narod u Bosni i Hercegovini kasnio s osnivanjem Hrvatskog dokumentacijskog centra, obzirom da su Srbi i Bošnjaci, muslimani, po tom pitanju puno prije učinili puno više i na kraju krajeva zbog jedne takve njihove politike mi Hrvati smo dovedeni u jedan neravnopravan položaj. Smatrate li da smo i mi trebali puno prije utemeljiti jedan ovakav na stručnom, znanstvenom aspektu jedan centar? Za razliku od Srba i Bošnjaka u Bosni i Hercegovini, hrvatski narod je nakon Hrvatske Republike Herceg Bosne doživio jedan značajni prelomni trenutak sa trajnim negativnim posljedicama. Jedna od tih posljedica je stvaranje jednoga segmenta u hrvatskom političkom mentalitetu, to je mirenje sa stanjem u kojem ste se zatekli. Tebe, vi ćete se sjetiti u svakodnevnoj komunikaciji da primijetite kod naših ljudi da jednu prirodnu ljudsku reakciju otpora, reakcije na neku činjenicu koja je na štetu Hrvata, da se takva reakcija tumači kao nešto nastrano, šta mu treba, što priča, pa vidiš da se ništa ne da promijeniti. Dakle, to je već početak jedne faze, jednoga mentaliteta koji se miri sa činjenicom stanja u kome se našao. Posljedica toga političkog mentaliteta nakon ukidanja Hrvatske Republike Herceg Bosne, svi smjena hrvatskih političkih dužnosnika, svi loši reakcija i rezultata svih političkih pokušaja od samouprave do niza drugi, stvorilo je u našem narodu jednu vrstu mentaliteta da ne vrijedi ništa pokušavati, da jednostavno treba gledati kako opstati i funkcionirati u okolnostima koje su vam drugi nametli. Posljedica takvog jednog odnosa je činjenica da smo ne samo u ovoj ustanovi, ne samo u ovoj djelatnosti, nego i u nizu drugih djelatnosti u društvenom političkom životu ipak u prilično kašnje odnosu na druga dva naroda. Pritom, naravno, ne govorim ovo kritički da bi kazao da se nešto više moglo postići u objektivnim okolnostima u kojima naši ljudi djeluju u Bosni i Hercegovini, jer naši ljudi koji pokušavaju raditi su izloženi desetine puta većem nadzoru i sankcioniranju od pripadnika u političkim strankama iz drugih naroda, upravo iz razloga našeg objektivnog neravnopravnog položaja odnosu na druga dva naroda. Tu podrazumijevam i brojne montirane političke procese i niz drugih podvala koje se našim ljudima u političkom javnom životu podmeću da bi se zaustavilo jednome prirodnom nastojanju da se izbore za bolji položaj svoga naroda u Bosni i Hercegovini. Ima li još nekih pitanja? Nema. Dobro. Na kraju, hvala svima vama koji ste sudjelovali na današnjoj tribini, našim maturantima, profesorima i ravnateljima na čelu s ministrom prosvjete, gospodinom Petrom Galićem, a posebna hvala gospodinu Hrgi, Baraću i Željku Ragužu, koji su održali predavanje i uveličali obilježavanje 23. obljetnice obrane Livna. Hvala vam još jedan put svima.